hoću pričati Malik ibn Dinaru kako njemu Allah dao ovo nešto zanimljivo, ne znam, sam prošli put pričao. Vidi on dijete negdje, malo dijete igra se sa zemljom, privrće zemlju tam vam i plaće i smije se. I skonta on, šta ono dijete radi, je ono normalno dijete, to se smije, što plaće. Idem do dijeta. I u putu dok je do njega išao konta, bil mu nazvo selam. Znaš, kad se ono pojavi, ti si star, ti si pobožan, to ću ja balac nazivati selam. U nas ima tako nešto, niko meni selam nazove. To me prva misao bila. A onda druga misao bila, došla mu od Allaha. Pa i pengambere selam djece nazivu. Što ne bi nazvao selam djeta? Dobro, priđe, nazove selam. Ne znao se, nikad nije dijete vidio. Salam alejkum, kaže, alejkum salam, kaže, Malik ibn Dinare. Dijete ga oslovi imenom, pravi. Kaže, dijete, otkud ti mene znaš? Da mislite šta, kako mu Bog daje lekciju, da hoće i nama nešto Allah tako slično dati. Kaže, pita, otkud me znaš? Kaže, mi se znamo iz Ezela, ovo što, gdje su naše duše već bile i koje su još u tom carstvu duša. Ti rekao, pa gdje je to, pa gdje uđeš kad spavaš, pa gdje su u kojem svijetu bio? Gdje je ta granica dunjaluka i sna? Kao druge dimenzije života, mi svaku noć umirimo. Imamo drugu opciju gdje nema vremena. Allah nam pokazava šta je drugi svijet. Šta je berzah, pregrada dunjaluka i hirata. To je san. San je berzahski život. Nije ovaj od ovog svijeta. I oni se ljudi pitaju kako će nas Bog proživiti. Ko je se otud vratio? Pa svaku se noć vraćamo otud. Ko je se vratio sa hirata? Pa vraćamo se. Posle spavanja se budimo. I on mu kaže, mi se znamo šta mu. Kad je to njemu dijete reklo, on je baš mu priternuo. Hajde šta nauči sad od djeteta. A on je alim. Naučio, jer mu Bog daje, evo, vidio, od djeteta smo tu malo od djeteta. Da li je djete svjesno šta govori, Bog zna. Kaže, što tu radiš sa zemljom? Pa eto, kaže, u zemlji smo stvoreni, pa ćemo kad biti univraćeni, pa sve to malo igra sa zemljom. Nije smo stvoreni, učimo opet go sa zemlje. A kaže, dalje, što plaćeš, što se smiješ? Pa kaže, smijem se kad nam padne Allahova milost, a plaćem kad nam padne Allahova kazna. Dijete plaće od straha. Kaže, ti si bezgriješan, ti si dijete, što se ti bojiš? Kaže, moja mati ipak kad loži vatru prvo, ono trišće, kaže, mete, pa onda velika drva. Jedno tako je, dijete održalo lekciju Malik ibn Dinaru,